Znate li sve o svojim psima? Razmislite još jednom jer top 10 nevjerojatnih zanimljivosti o psima vodi vas u sakriveni svijet psećih karakteristika za koje vrlo vjerojatno nikada niste čuli. Ako će vas koja zanimljivost iznenaditi, a vjerujem da hoće, ili znate još neke zanimljivosti, svakako ih podijelite s nama kao komentar. U redu, pogledajmo sada top 10 nevjerojatnih zanimljivosti o psima. 10. Koja je najstarija pasmina pasa na svijetu? Ako ste razmišljali otkuda vaš pas potječe, zasigurno ste se zapitali koja je bila prva pasmina na svijetu? Što kaže analiza gena? Znanstvenici su proveli analizu gena nad raznim pasminama i procijenili da je najstarija pasmina pasa Basenji koji potječe s afričkog kontinenta. Ovi psi poznati su po tome što ne laju i ne vole vodu. Sljedeća činjenica koja će vas zasigurno zainteresirati je koliko psi doista mogu živjeti. 9. Koliko godina je živio najstariji pas na svijetu? Ovisno o pasmini pasa, poznato je da naši kućni ljubimci žive 10 do 15 godina. Ipak, manje je poznato koliko je živio najstariji pas na svijetu. Prema Guinnessovoj knjizi rekorda, najstariji pas na svijetu bio je Bui, pasmine australski govedarski pas koji je živio od 1910. do 1939. godine, odnosno 29 godina i 5 mjeseci. Je li to stvarno najstariji pas na svijetu? Postoje podaci o psu Maggie, pasmine australski čuvar stada, koja je živjela na farmi i doživjela 30 godina starosti. Ipak, vlasnik je izgubio papire i ne može ući u Guinnessovu knjigu rekorda. 8. Zašto su nosili pasa mokri? Mnogi vlasnici pasa diljem svijeta pitaju se zašto njihovi kućni ljubimci imaju mokre noseve. Nosevi pasa izlučuju posebnu sluz koja pomaže u apsorpciji mirisnih kemikalija. Psi ponekad poližu svoj nos kako bi razukovali miris i shvatili o čemu se radi. Želite li znati još činjenica o nevjerojatno dobrom mirisu kod pasa? Svi znamo da je psećiji osjet mirisa superioran u odnosu na ljudski, ali zašto i koliko? Psećiji dio mozga odgovoran za analizu mirisa je 40 puta veći od ljudskog. Također, psi imaju 300 milijuna mirisnih receptora u nosu, dok ljudi oko 6 milijuna. Ove činjenice čine naše kućne ljubimce superiornima u osjetu mirisa i omogućuju im nevjerojatne sposobnosti traženja i pronalaska. 7. Koliko je pas pametan? Psi mogu razumjeti od 170 do 250 naredba i gesta. Novija istraživanja pokazuju da psi koji provode puno vremena s vlasnicima mogu čak razumjeti i neke rečenice. Sumirano, pas je pametan kao dvogodišnje dijete kada je riječ o raspoznavanju jezika i četverogodišnje dijete kada je riječ o aritmetici. Zanimljivo je da postoji psećji IQ test. Iako je ovaj test neusporediv s ljudskim, može poslužiti za usporedbu pasmina i pasa općenito. Psećji IQ test uspoređuje što psi obično mogu napraviti s onim što pas može napraviti. Neki zamjeraju da psećji IQ test nije najbolji pokazatelj inteligencije psa jer psi uče instinktivno. Ipak, prosječni IQ pasa je 100. 6. Osjećaju li psi osjećaj krivnje? Često možete vidjeti razne slike na kojima psi rade face s osjećajem krivnje. Ipak, istraživanja su pokazala da naši kućni ljubimci nemaju i ne mogu imati osjećaj krivnje. Njihov izraz lica je najčešća reakcija na našu ljutnju. 5. Da je vaš pas čovjek, koliko bi bio star? Ovisno o pasmini pasa mogu postojati razlike u računanju starosti. Ipak, prosječno pas od jedne godine je fizički zreo kao 15-godišnji čovjek. Postoje pseći kalkulatori godina koji mogu točno odrediti starost vašeg psa u ljudskim godinama. 4. Kako dobro pas može čuti? Psi mogu čuti 4 puta bolje od ljudi. Zašto? Pas može čuti frekvenciju od 67 do 50 tisuća Hz, dok ljudi mogu čuti frekvenciju od 64 do 23 tisuće Hz. Također, zanimljivo je da se i ljudima i psima raspon visokih frekvencija smanjuje starenjem. Ljudi imaju u ušima 6 mišića, dok psi imaju 18. Ipak, ako mislite da je to puno, prevarit ćete se. Mačke imaju 30 mišića i mogu čuti i razlikovati zvukove bolje od pasa. Kao zadnja zanimljivost, frekvencije iznad 25 tisuća Hz su uz veliku glasnoću iritirajuće za pse. Sada slijede top 3 nevjerojatne činjenice o psima, spremni! 3. Zanimljivost o psima, imaju li psi poimanje o vremenu? Poznato je da kada niste kod kuće, psi su anksiozni i nedostaje im vaša pažnja. Također vole rutinu i navike. Mnogi misle da psi nemaju poimanje o vremenu, već samo imaju rutinu.
Ipak, to nije točno. Istraživanja su pokazala da psi drugačije reagiraju kada vlasnik izbiva različite vremenske periode. Dakle, psi imaju rutinu, ali i poimanje o vremenu. Druga zanimljivost o psima, može li pas detektirati ljudske osjećaje i bolest? Ako ste moji pretplatnici, tada ste zasigurno vidjeli u nekom od prijašnjih videa da naši kućni ljubimci mogu detektirati osjećaje, ali znate li kako? Pas gleda neverbalne znakove, ali i promjene u mirisu, glasu i slično, te može namirisati bolest jer se različite kemikalije pojavljaju u našem tijelu i dahu, namirisati znoj kada postanete uplašeni i nervozni, detektirati sreću, ljutnju i tugu i znati kada je žena trudna. Mnogi se u svijetu pitaju može li pas detektirati tumor? Psi mogu detektirati razne vrste tumora prema koncentracijama raznih mirisa u zadahu, urinu i krvi. Moguće ih je i dresirati kako bi postali psi za medicinsku detekciju. I prva zanimljivost, može li pas vidjeti boje? Ako vaš pas posjeduje crvenu igračku i bacite je u travu, tada ponekad možete vidjeti da će je pas izgubiti. Zašto? Naš pas ne može vidjeti sve boje. Pseđi spektar boje je znatno manji od ljudskog. I ljudi i psi posjeduju fotosenzorne stanice, štapiće i čunjiće. Ipak, psi posjeduju znatno manje čunjiće koje omogućavaju detektiranje boje objekta. Oni vide drugačije od nas, a mnoge boje niti ne vide. Mnoge igračke za pse su danas crvene i naranđaste. Ipak, znajte da pas uopće ne može detektirati crvenu boju, već ju vidi kao tamnu smeđu ili čak crnu. Mnogi vlasnici pasa u svijetu misle da su psi glupi i zaborave gdje je igračka, ali zapravo krivi su vlasnici koji ne znaju da ju pas jako teško može detektirati. Boje koje psi mogu vidjeti su žuta, plava i smeđa. Siguran sam da većina vas ovo nije znala, jesam li u pravu? Svijet pasa i kućnih ljubimaca je uistinu čudesan i prepun zanimljivosti. Ako znate još neke činjenice o psima koje nisam naveo, svakako vas pozivam da ih podijelite sa svim ljubiteljima životinja kao komentar u opisu. Želite li vidjeti više? U opisu sam pripremio za vas linkove na video zapise top 10 najobojitijih, najodanijih, najpametnijih pasmina pasa, stvari koje psi mrze, obožavaju i još mnogo više. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!